Kupili su me svojom svirkom, svojom energijom i nakon toga je počela suradnja koja je prerasla u jedno veliko prijateljstvo. Ja radim isključivo stvari koje mi se sviđaju. Ovo mi se sviđa maksimalno. Tako da sam prepoznao i osjetio tu njihovu mladost i energiju i poželio biti dio toga, kao sada već malo iskusniji glazbeni. Oni su to objeručke pjesma Črni Jorko, je prvi single sa albuma koji je pri kraju. Snimali smo ga u Pazinu, na mjestu gdje se inače događaju njihove probe, da zadržimo tu opuštenu atmosferu na kojom oni stvaraju, na taj način da i to snimimo i prenesemo na CD. A onda smo naravno potražili bolje mjesto za miksanje, a to je Zagreb Studio Moris, gdje smo to izmiksali i jako ima tu energiju benda, rock benda. A s druge strane je taj prizvuk etno glazbe, taj mih, violina, harmonika i ono meni recimo najinteresantnije u cijeloj priči je kahon, instrument koji mijenja bubanj, u stvari jedna drvena kutija po kojoj se lupa rukama, a zvuči kao da svira cijeli bubanj. Nešto je to drukčije, neuobičajeno, a opet već čujeno do sada više puta. To je ta njihova energija da uspiju spojiti ono što jesu i da to promoviraju na kvalitetu. Mi znamo reći da zapravo tradicionalna glazba odumira. Biti, ni da odumire, nego jednostavno nemaju ljudi interesa za njom. Međutim, ja ne mislim da je to tako, ko što u svijetu se organiziraju razne radionice gdje dolaze mladi ljudi od 16 do 30 godina koje uče tradicijsku glazbu iz cijelog svijeta. Konkretno evo sad ovih dana u Pazinu, Tradin Etno Kamp predstavit će, evo, da nabrojim pjesmu sa otoka Reunion, to je jedan otok malo povrh Madagaskara, inače francusko zlo. Pjesme iz Francuske, pjesme iz Švedske, pjesme iz Estonije, pjesme iz Belgije, i oni naravno uče neke naše pjesme. Evo danas i sreda, danas na večer će učiti naše plesove, konkretno balon. Tako da organiziraju se toliko puno manifestacija kroz godinu, tako da mislim da tradicijska glazba iz bilo kojeg dijela svijeta neće biti zaboravljena. Ali opet treba je nekako popularizirati. Sad dolazi, mislim, taj etno, neki zovu world music, neki jednostavno to zovu folk. Mislim da je bitna jako popularizacija. Mi čim smo izašli na stage, odmah su se stvorili ljudi u prvom redu. Tu to nikad nismo doživjeli.